Pozdrav svima. Ovako, moje pitanje je zapravo tehničke prirode, a vezano je za ovu hrpu materijala koju vijećnici i drugi imaju ispred sebe. Na 5. sjednici sam hvalio, na ovoj ću kudit. Pretpostavljam upravni odjel koji priprema materijale, zato što mislim da je već nekoliko puta rečeno da je ova hrpa papira ispred nas bacanje novaca. U 2014. godini, pred novu godinu smo pokrenuli točku ovdje s tabletama, tako je, za kupnju tableta, barem nekima koji to žele. I sada nas dočeka ovakva hrpa materijala od kojih je 53 stranice odlikovanja. 53 stranice. A 59 stranica proračun gradski. Mislim, to je u najmanju ruku rasipno, prvenstveno. A s druge strane, ovo je prvi put nakon nekoliko sjednica da materijali nisu stigli elektroničkim oblikom. Ja sam i na prošloj sjednici kada su skenirali one velike materijale u PDF ponudio pomoć ako treba, ja ju ponovo nudim. Pokazat ću vam kako se to radi vrlo jednostavno i bez problema se može proslijediti svima nama. Pogotovo što ne ide samo nama materijali, idu materijali medijima, idu materijali drugim ravnateljima ustanova, direktorima gradskih firmi. To bude 30-40 kopija ovakve hrpe papira. Pa sad izračunajte koliko je na ovoj sjednici potrošeno papira, koliko je skureno tonera i koliko je vremena na kraju krajeva ljudi koji rade u gradskoj upravi potrošeno na pripremu ovih materijala. Hvala. Pa ja sam zapravo upravo ovdje se osvrnuo, sad ne znam što vi što gospođa Danjeg. Ajde. Evo, ići ćemo stvarno na tablete. Ja se slažem, ali evo, zadnji puta nas je gospođa Čugnjel isprovocirala kad je rekla da klasično priprema ne može koštati više od 2800 kuna koliko smo mi naveli. Klasična priprema košta i puno više kad uzmete sve što je uključeno u sustav pripreme materijala i slažem se da ćemo ići na uštede, na brzinu i na sve ostalo, lakšu dostupnost ovih materijala na internetu. I se nadam da će sljedeća sjednica biti da će sjediti ne sa papirima i kovertom, nego većina vas koja će htjeti imat će tabletu pred sebom, jednu Andola i jednu onu internetsku, tako da možete lakše pratiti i savladavati ove materijale. Hvala.